U večerašnjem dnevniku donosimo. Županijski centar za gospodarenje otpadom Marišćina od danas je započeo sa probnim radom, kao prvi takav centar na području Hrvatske. Vrijednost samog centra je 277 milijuna kuna, a sufinanciranje sa 71% sredstava iz europskih fondova, dok su ostatak iznosa osigurali Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, grad Rijeka, Primorsko-goranska županija i tvrtka Ekoplus koja će upravljati centrom. U HNS-u Primorsko-goranske županije i HNS-ovoj podružnici Matulji odlučili su konkretno pomoći mještanima Velog Brguda. Izgradili su im autobusno stajalište kako bi imali primjereno mjesto za čekanje autobusa umjesto dosadašnjeg, opasnog po život čekanja na cesti. Od 5. do 10. kolovoza u Kastvu, Kostreni, Čavlima i Viškovu održavat će se 8. Kastav Blues Festival, na kojem će nastupiti mnogi svjetski poznati blues glazbenici, poput zvijezde ovogodišnjeg festivala Sidney Ellis i njenog Midnight Preachers benda, te dobitnika Grammya Alana Messera. Do kraja dana očekuje nas nastavak promjenjivog vremena uz mogućnost kiše, pljuskova i grmljavine. Temperature zraka od večernjih 22 do 17 koliko će se mjeriti tijekom noći. U petak nastavak promjenjivog vremena. U prvom dijelu dana sa mogućnosti za slabu kišu, prema večeri stiže i razvedravanje. Županijski centar za gospodarenje otpadom Marišćina od danas je započeo sa probnim radom, kao prvi takav centar na području Hrvatske. Vrijednost samog centra je 277 milijuna kuna, a sufinanciranje je sa 71% sredstava iz europskih fondova, dok su ostatak iznosa osigurali Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, grad Rijeka, Primorsko-goranska županija i tvrtka Ekoplus koja će upravljati centrom. Vidite da je razvijena 22 hektara, od kojih meni iza leđa se nalazi buduće bioreaktorsko odlagalište koje će deponirati negdje do 30% sukladno europskoj direktivi količine koje će biti stabilizirane i u jednom momentu će se aktivirati kao bioreaktorsko odlagalište. Iza nas je MBO postrojenje, postrojenje koje vrši automatski sekundarnu selekciju svih sirovina, dakle koje se mogu reciklata, koje se mogu dalje koristiti. I kao krajnji proizvod, kad se bude ustanovila cijela tehnološka linija koja bude zadovoljila one uvjete koji su traženi, proizvodit će se SRF gorivo koje će se koristiti za cementare i termoelektrane. Put do realizacije projekta bio je dug i težak, ističe Banić, te dodaje. Gledajte, mi smo 2011. konačno uspjeli dobiti od DEA suglasnost da se može potpisati ugovor koji je potpisan krajem 11. mjeseca. Sa početkom smo krenuli negdje 28. siječnja 2012. I evo od tada traje cijelo ovo do danas, evo kad tek ulazimo u postupak probnog rada, odnosno pokusnog rada, s obzirom da probni rad će uslijediti nakon što se završi uspješno ovaj dio rada u kome se vrše podešavanje sve opreme sustava za upravljanje i kontrolu. No koliko djelatnika trenutno radi na Marišćini i hoće li biti novih zapošljavanja? Ovog momenta imamo 15 zaposlenih, do kraja godine bi trebalo zaposliti u konačnosti oko 50 djelatnika. Kakva je suradnja sa lokalnom samoupravom, odnosno županijom? Ja moram priznati da je velika podrška i od županije i od grada, s obzirom da su oni i naši suvlasnici. Kakav je plan što se tiče budućnosti Centra za gospodarenje otpadom na Marišćini? Pa ovdje je u ovom momentu završen kompletan tehnološki ciklus. To znači da iza nas je, kao što sam rekao, MBO postrojenje. Lijevo od vas je pročistač otpadnih voda, zadnja tehnologija koja je u svijetu dostupna, reverzibilna osmoza. I ovo iza nas, ovo odlagalište, ono će se postepeno graditi i tek u postupku od daljnjih 3 godine pretvarati u bioreaktor. Tijekom gradnje bilo je velikog otpora ekoloških udruga i samih mještana. Kakva je sada situacija? Jesu li oni zadovoljni? Pa ja vjerujem da imaju i zašto biti zadovoljni. Zato što će od sada u Primorsko-goranskoj županiji ovih preostala stara odlagališta se konačno moći zatvoriti. Klasičnog više
neugodnog mirisa ne bi trebalo biti s obzirom da se na odlagalište odlaže stabilizirani otpad čije sadržaj vlage do maksimum 25%, što osigurava da nema mirisa. U HNS-u Primorsko-goranske županije i HNS-ovoj podružnici Matulji odlučili su konkretno pomoći mještanima Velog Brguda. Izgradili su im autobusno stajalište kako bi imali primjereno mjesto za čekanje autobusa, umjesto dosadašnjeg, opasnog po život, čekanja na cesti. Nakon kontakta mještana da imaju problem koji u stvari njima životno i znači, njihove djeci dosta, dali smo si angažman da napravi se autobusna stanica. Tu je dosta, moramo zahvaliti na suradnji od općine Matulji, od Županijske uprave za ceste, posebno na njih napominjem zbog operativnosti i brzine. I evo možemo reći u 2 do 3 mjeseca se realizirao problem. Ono što su mještani imali do sad problem je da im djeca hodaju na jednu stranu ili 900 metara do prve autobusne ili 1,5 km do druge autobusne, čime bi išli do svoje škole. Nama ko HNS-u nije dopustivo. Mi želimo da Matulji budu bolje mjesto za život. I nisu samo veliki projekti i velike stvari bitne da svi mi bolje živimo ovdje. Ima i malih stvari koje jednostavno ljudima puno znače za svakodnevno odvijanje života. Tako, evo, od takvih autobusnih stanica, od nogostupa, od uređenje parkova, dječjih igrališta, uređenje naše lisine, proširenje škole ili do sutra do Miklavije. To su sve nekakvi projekti koji Matuljima trebaju i to Matuljima da bi bili bolje mjesto za život. Mi kao u HNS-u Matulji znamo kako i imamo ideju kako napraviti, pa ovim putem i pozivam sve građane Matulja da koji imaju ovakve ili slične probleme za opće dobro, da nas slobodno kontaktiraju, da ćemo dati svoj trud da pokušamo riješiti njihove probleme. I HNS podružnice u Matuljima dala je svoj doprinos. Tu smo se doselili prije nekih 5 godina i vrlo brzo se pokazala potreba za autobusnom stanicom, pošto je postojeća udaljena nekih kilometar od ove. Nakon nekih godinu dana što smo tu živjeli smo pokrenuli peticiju, međutim nije došlo do suradnje između našeg mjesnog odbora i mještana kojima je ta stanica bila potrebna. Prije nekih 3 mjeseca slučajno smo u biti došli u kontakt sa gospodom i evo u roku 3 mjeseca se izrealiziralo sve. Znači podnijeli smo ponovo peticiju, zahtjev za izgradnju nove autobusne stanice i evo ovaj rezultat. A što o svemu kažu sami mještani Velog Brguda? Koliko im to znači? Da nije bilo stranke i ljudi koji su u njoj, ne bismo dobili stanicu. Nadam se da ćemo moći zajedno napraviti više za ovo mjesto. To. Ponešto o samoj pomoći mještanima Velog Brguda kazao je i predsjednik HNS-ove podružnice u Matuljima. Pa iskoristio bih samo priliku da predstavim naše nove članice tu u Brgudu. Zadovoljstvo mi je da prvo da su to žene, obzirom da su žene manje zastupljene u politici, to je vrlo pohvalno. Pozivam naravno i sve ostale koji se žele uključiti u rad društvene zajednice, odnosno poboljšanja uvjeta života u svojim sredinama. Ovo je samo jedan od dokaza da se recimo nekakve male stvari mogu prilično brzo napraviti ako ima dovoljno razumijevanja, ako ima dovoljno entuzijazma u cijeloj toj priči, tako da očekujem vrlo brzo i otvaranje, odnosno osnivanje ogranka Veli Brgud, jer će se onda kroz znači, članove HNS-a u malim sredinama bolje sprofilirati svi oni problemi koji su čisto lokalni u takvim sredinama. Zadovoljstvo naravno i u županijskom HNS-u. Jučer sam imao priliku, tako kažem, prisustvovati završetku izgradnje jedne investicije od 23 miliona kuna. Evo danas ovdje tu sa par tisuća kuna se isto tako riješi jedan komunalni problem, problem koji definitivno ljudima Brguda jako puno znači. Ono što posebno veseli je da su se mještani uključili u aktivnost rješavanja ovog problema i naravno zahvaljujem svima koji su doprinijeli da danas ovdje imamo autobusnu stanicu koja će omogućiti ljudima, pogotovo djeci,
bolju komunikaciju, odlazak u školu, a ne samo djeci nego i svim mještanima. Ono što nas posebno veseli je da su se uključili isto tako i Županijska uprava za ceste kao jedna županijska ustanova koja je doprinijela da danas ovdje imamo realizirano nešto u vrlo kratkom roku, dakle manje od 2 mjeseca, naravno isto tako općina Matulj, Autotrole i svi drugi sudionici. I evo ga, male stvari nekad čine jako puno. Od 5. do 10. kolovoza u Kastvu, Kostreni, Čavlima i Viškovu održavati će se 8. Kastav Blues Festival, na kojem će nastupiti mnogi svjetski poznati blues glazbenici, poput zvijezde ovogodišnjeg festivala Sidney Ellis i njenog Midnight Preachers benda, te dobitnika Grammy-a Alana Messera. To zapravo je prvi signal da se radi o nečem što je prešlo granice našeg samog grada, prešlo granice prosječnosti. Ovaj blues festival je, a to najbolje zna reći Hal, jedan od događaja koji pokrivaju i evropsku i svjetsku pozornicu i najveći u Hrvatskoj. Ne znam da li sam upravo. To je, drago mi je da je jedan takav događaj, glazbeni događaj, okupio nekoliko nas, nekoliko općina i nekoliko suorganizatora, jer to je znak, evo, da se i mi možemo složiti oko stvari koje su dobre i koje su pozitivne. Osim toga, još samo želim zahvaliti svima koji su dali doprinos da se ovo u Kastvu dogodi i da se dogodi na našem, ja da tako kažem, našem širem području, ako se smijem tako izraziti, jer ipak je to događaj koji je nastao u samom Kastvu. I posebno se zahvaliti i našoj turističkoj zajednici, ali i Damiru Haliliću Halu, koji, evo, ja bih rekao, je okosnica tog projekta. I evo, nekoliko puta smo o tome razgovarali i sigurno je da će i narednih godina ideja biti sve više i da će se taj projekat širiti i dalje na način na koji smo, evo, i do sad navikli, a to je uvijek u dobrom i pozitivnom pravcu. A što o samoj manifestaciji kaže njen umjetnički ravnatelj? Ono što je bitno za reći, da su sad konačno stvari došle na svoje i da ova inicijativa od strane grada Kastva da se dodijeli, znači, Michaelu Messeru titula počasnog građanina, u stvari pun pogodak. Zašto? Zato ljudi često misle da je to nekakva moja zasluga. Ne radi se o nikakvim mojim zaslugama, nego jednostavno ja sam bio sa svojom profesionalnu aktivnošću vezan za koncerte. Na tim koncertima sam sreo ljude kao što su Michael Messer, i onda Michael Messer je u stvari pružio onu infrastrukturu u Londonu, odnosno u Velikoj Britaniji, koja je osigurala visoku programsku kvalitetu ovoga festivala, i upravo ta programska kvaliteta je ono po čemu je Kastav Blues Festival najveći i najprestižniji u Hrvatskoj. Dakle, ne, to nije nekakva samo hvala, nego o tome govore činjenice, detalje, jer mi imamo ljude koji su, znači, dobitnici najprestižnijih svjetskih nagrada. To su, znači, dobitnici Grammy-a, dobitnici British Awards-a, najviše inozemnih zemalja zastupljeno. Osim toga, i svi hrvatski glazbenici koji nastupaju su, dakle, oni ponajbolji po ostvarenim rezultatima, po njihovim životopisima i po nagradama koje su dobili. Tako da, definitivno, znači, Michael Messer uz, znači, naše stalne goste Michaela Roacha i Alana Smitha iz Engleske pruža tu infrastrukturu koja u stvari ima informacije svježe iz tog područja, koja nam daje potporu, koji su svih ovih godina u stvari radili za Kastav, a koji su postali i, ajmo reći tako, da kažemo, fanovi, odnosno obožavatelji Kastva, jer oni dolaze tu i sa svojim obiteljima na ljetovanje i drugim prigodima, što dokazuje da im se Kastav sviđa. Ne? I pomoću njih smo u stvari dobili te ljudi kao što su Bernie Marsden, koji, znači, je bio već na prvom izdanju, koji je autor tih svjetskih number one hitova kao što su Here I Go Again ili recimo King Kinge, koji su, eto, King King 2 godine, već 3, koji su nastupali u Kastvu, dobivaju British Blues Awards nagrade. Neki dan je objavljen, jučer sam gledao na Facebooku, njihov basista je proglašen basistom godine u toj kategoriji, isto British Awards. I tako da ti ljudi su u stvari došli temeljem upravo Michaela Messera i tih ljudi oko njega. Nekoliko riječi i o samom programu Kastav Blues Festivala. U godišnjem programu mogu reći, znači, krećemo u Kostreni po prvi puta, onom prekrasnom ambijentu. Ja bih stvarno volio da to zaživi, jer ambijent je fenomenalan i mislim da
ako nas vrijeme poslužuje, da bi to moglo biti stvarno krasan event. Tamo nastupa naša već stara poznanica, to je Elizabeth Lee, koja dolazi iz Teksasa, njen band Elizabeth Lee's Cosmic Mojo, jedan visoko-oktanski rock band, naravno sa dubokim blues korijenima. Uz njih su tu Alba i Leo, znači Alba Načinović, mlade snage, eto upravo su dobili ugovor sa Curacium Records, znači što znamo da nije teško u ovim vremenima, pogotovo za jedan nekomercijalni segment kao što oni djeluju. Alba više manje znamo ovdje sve, završila je konzervatoriju u Trstu, poslije nastavila školovanje u Portugalu. Oni radi jedan zanimljiv, po meni ja pretpostavljam najzanimljiviji duo koji uopće je sad u Hrvatskoj, to su njih dvojne. 6. kolovoza idemo na Kaštel u gradu Grobniku, znači Čavle. Tamo je uvijek bilo jedan fantastičan ambijent u onom Kaštelu. E, tamo imamo Alana Mesera, to je znači brat ovoga Michaela Mesera, koji je isto znači rođeni Englez, ali živi već 40 godina u Nashville u Americi. To je jedan od najznačajnijih fotografa koji su pratili glazbu. Znači, ne postoji ijele značajnije ime u svijetu glazbe koje nije zabilježila kamera Alana Mesera. Kažem, dobitnik je Gremija, što samo za sebe govori. E, on će tamo u Kaštelu napraviti jednu slide projekciju, jedan program od otprilike pola sata kojim će pokazati znači najznačajnije radove iz njegove karijere, i usput će biti jedan, on će to ispričati par zanimljivosti o tom svom radu, znači o tim svojim turnejama koje je imao sa najznačajnim izvođačima, raznim događajima i tako. Već neko vrijeme traju arheološki radovi, odnosno istraživanja u zgradi Arheološkog muzeja Istre, i to u sklopu projekta njezine obnove i nadogradnje. Tamo gdje se prije početka pripremnih radova nalazio lapidari, i to točnije 4,5 metra ispod njega, trenutno su u tijeku arheološka istraživanja koja su do sada iznjedrila niz zanimljivih podataka vezanih za život Histra na ovim područjima, a koji svjedoče, napomenuje ravnatelj Arheološkog muzeja Darko Komšo, o urbanitetu Pule unazad 3000 godina. Obično Pulu nekako razumijevanje vidimo, percipiramo kroz ostatke crkava, srednji vijek, gradske zidine, i kroz antički period, kod Augustov hram, Arenu i tako dalje. Međutim, Pula je važna i nastala u stvari baš u vrijeme Histra, vjerovatno povezana sa Nimfeem, sa izvorom koji se nalazi na području grada. Nemamo zabilježeno u pisanim tragovima samu Pulu, međutim, po bogatstvu nalaza, po veličini grada, riječ je najvjerojatnije jedno od najvažnijih histarskih gradova, a kad znamo gdje je smještena u jednom od najboljih zaljeva na području Jadrana, možemo u stvari razumjeti zašto je taj grad bio važan. Dodao je kako će istraživanja potrajati još najmanje mjesec dana, a dosadašnji nalazi otkrivaju kako su Histri živjeli, na koji su način bile koncipirane njihove građevine, te kako je izgledao njihov život unutar kuća. Do sada je u sklopu istraživanja pronađena velika količina građe, keramike, kostiju i školjaka, te čak 3 ognjišta. Ognjišta su uglavnom napravljena od te zapečene gline, sam centar je izrazito tvrd, isto tako slojevi okolo pokazuju da je bila velika količina paljenja, znači imamo i pepela i ugljena i slično. Pored toga, na onom tamo dijelu imamo i in situ amfore, riječ je najvjerovatnije o grčko-italskoj amfori koja je sami začetak amfora, iz njih će se kasnije razviti te novije amfore koje danas poznajemo. U svakom slučaju, datacija ovih slojeva je negdje između 5. stoljeća prije Krista do 1. stoljeća prije Krista, s tim da na najdubljim slojevima imamo i neke komade koji svjedoče i o 8. stoljeću prije Krista, znači sami početak dolaska Histra na ova područja. Pronađeni su i ulomci keramike iz razdoblja od 5. do 2. stoljeća prije Krista, uvezene najvjerojatnije iz Južne Italije, a koja je zapravo bila imitacija brončanih posuda te više komada staklenih perlica. Većina njih je iz antičkih perioda, pošto smo mi došli na slojeve koji se diraju, ajmo reći, odnosno miješaju antički i prapovijesni slojevi, ali našli smo i jednu histarsku perlicu koja zapravo nama opet potvrđuje ponovno da su Histri isto znači koristili staklo kao sirovinu za pravljenje nakita i slično.
Također, istraživanja su iznjedrila i prsten od bjelokosti koji pripada antičkom razdoblju. Riječ je o skupocjenom predmetu budući da bjelokost nije bila prečesta pojava. Isto tako kao jantar, mi smo našli od jantara neke male mrvice, one su se koristile isto u histarsko doba, što svjedoče o velikoj trgovini između Histra i okolnih područja. Zapravo jantar vuče korijene od Baltika, tako da su bili, osim što su bili, kako kažu gusari, bili su jako dobri pomorci i trgovci. Svi će ovi nalazi, odnosno oni najreprezentativniji, pronaći svoje mjesto u budućem stalnom postavu muzeja nakon njegove obnove. A doznali smo kako bi prvi pravi radovi na adaptaciji zgrade trebali uskoro početi. Četrnaesto izdanje glazbenih radionica Arena International posvećeno je skladatelju Antoniju Zmarelji povodom 120. obljetnice praizvedbe opere Noce Istrijane, Istarska svadba, u kojoj je sažao sve kulturne komponente istarskog podneblja. Na početku bih htjela reći da je za mene izjemna čast raditi u Puli i imat ću prve godine seminar iz violine na glazbenim radionicama Arena International. Priznajem, jako sam sretna i u čast mi je, pogotovo raditi sa učenicama iz Istre i iz Pule, i pogotovo radit ću kao vođa orkestra Arena International, posebno sa određenim dionicama, kao mentor i kao edukator u vezi orkestralnog muziciranja. Mislim da je to iznimno važno u općenito izgradnji jednog glazbenika, muzičara, u tom smislu gudača, violinista i violista. U organizaciji Talijanske unije Narodnog sveučilišta iz Trsta s podrškom Ministarstva vanjskih poslova Republike Italije, Vijeća za nacionalne manjine Republike Hrvatske i Turističke zajednice grada Pule, Arena International nudi niz glazbenih radionica, solističkih instrumenata, pjevanja, komorne glazbe, orkestralno i zborsko muziciranje, koncertnu produkciju polaznika radionica za formiranje glazbenika na koncertnom podiju i kao rezultat rada u master klasu, te koncertnu ponudu docenata i gostujućih umjetnika s posebnim projektima. Pratim radionice Arena International i njihove koncerte od samih početaka i kao što sam rekla malo prije, jako me veseli kao skladateljicu to što se na koncertima kontinuirano svake godine, dakle, njeguje istarska glazbena baština. Dakle, izvode se djela skladatelja koji su živjeli, koji su rođeni u Istri, koji su živjeli, koji su na bilo koji način bili povezani ili su danas povezani s Istrom. Isto tako veseli me ova nova radionica koja je u ponudi ove godine, zapravo sa voditeljicom Arena International, Tatjanom Šverko, smo već godinama razgovarali o toj mogućnosti. Dakle, ideja je postojala, ali evo, ove godine smo se usudili krenuti u realizaciju, s obzirom da je to ovako vrlo specifično, jer zapravo kompozicija kao takva se ne radi niti u osnovnim glazbenim školama, niti u srednjim glazbenim školama. Nadam se da smo na ovaj način uspjeli malo zaintrigirati djecu i mladež da neke svoje glazbene misli, neke svoje male kreacije, neke svoje igrarije glazbene donesu, pa da ih skupa možemo uobličiti i nadam se prezentirati na nekom od koncerata Arena International. Posebnost ovog projekta je motiviranje na istraživanje, učenje, interpretaciju, suradnju i usporedbu među mladim glazbenicima koji dolaze iz cijelog svijeta, koji uz svoje mentore imaju mogućnost usavršavanja i produbljivanja znanja i tehničke sposobnosti intenzivnim radom uz direktan i svakodnevni kontakt velikih umjetnika i pedagoga svjetskog kalibra i tako uvidjeti vlastiti puk uspješnosti. Uz tradicionalni repertoar koji svaki polaznik slobodno odabire, Arena International nudi poseban projekt nazvan Glazba nas spaja, u kojem kroz rad orkestra, raznih ansambla i zborova, dječji i odrasli, u suradnji s profesionalnim glazbenicima i amaterima, realiziraju se ciljevi ka uzdizanju glazbenog života ovog podneblja. U
Pres centru nogometnog kluba Istre 1961, trener Igor Pamić te igrač Branko Ojdanić najavili su utakmicu koja ih očekuje u subotu u Osijeku. Istaknuo je Pamić kako je zadovoljan treninzima i igrom, te kako u početnom sastavu ne bi trebalo doći do velikih promjena. Na terenu svakako vidi Zlomislića, koji je kao pojačanje stigao prije dva tjedna, ali već prvu utakmicu nije odigrao radi žuljeva. U Osijek sigurno neće otputovati Vukman, koji je počeo trenirati prije dva dana, te Vuković radi operacije. A na terenu ga možemo očekivati za otprilike 4 tjedna. Stanje u ambulanti pokazuje da Hajster ima problema s istegnućem zadnjih abduktora, Pavlovića muče leđa, Đurića tetive. Veliki problem su i golmani, jer je Brkić pod temperaturom, te će vrata Pamića i njegovih 11 torice čuvati i Veša. I da smo problema, da nas čeka najduži put, jer to najduži put, i vjerojatno ću voditi, ne znam, vidjet ćemo šta je, sad ću iš gore, vjerojatno ću voditi i jednog, dva možda igrača više. Slučaj, jer ćemo imati subotu, radi toga ćemo imati u subotu jutro trening, gdje ću odlučiti da li su oni u potpunosti spremni za utakmicu, ne možemo riskirati. Bez obzira na ime, prezime, počet će zdravi definitivno. U Osijek sigurno putuje i stoper Branko Ojdanić, kazavši kako ima svoju ulogu u ekipi. Od sebe daje 100% i igra skoncentrirano. Plodom je protiv Hajduka urodila i njegova suradnja s igračem Žižićem, s kojim se u samo mjesec dana uigrao kao da se poznaju čitavu karijeru. Dobra suradnja, nepogrešivost u obrani i nedavanje rizičnih paseva mogli bi Istru dovesti i do pobjede u 4. kolu, jer kako Ojdanić ističe, idemo po pobjedu. Iskreno da vam budem, nisam sad toliko upoznat s ekipom, čuo sam od saigrača da su dosta promijenili ovaj prijelazni rok. Ali ne znam, sad vidim samo po tabeli, uzeli su 4 boda i malo sam pogledao utakmicu sa Splitom. Vidio sam da je moglo otići utakmica i na jednu i na drugu stranu. Imao je Osijek svoji šansi, nije iskoristio, ali sigurno da se radi o dobroj ekipi. Imali su dobra su ova 3 kola odigrali. Trebamo se maksimalno spremiti da bi izvukli tamo nešto. Osijek je trenutno 5. na ljestvici iza Lokomotive, Dinama i Istre, koja zauzima 2. mjesto u Max TV 1. Hrvatskoj nogometnoj ligi. Međutim, Pamić kaže kako Osijek već 2 kola nije igrao na domaćem terenu, te očekuje da će više igrati napadački. Moguće rješenje za njihovu igru ima Ojdanić, koji prvi put odlazi u Osijek. Ne treba raditi ono što nije u opisu tvog posla. Ne mogu ja davati sa stoperske pozicije zadnji pas i glumiti Maradonu ovdje, jel? Ja imam svoj zadatak u ekipi, ispunjavam to što šef stručnog štaba od mene traži, tako da... Evo nekoliko riječi i o vremenu. Na području Primorsko-goranske županije već od jutra pretežno ili promjenjivo oblačno vrijeme. U 14 sati Senj 21, Rijeka 22, Crikvenica i Malinska 27, Rab 29, Mali Lošinj 30 stupnjeva Celzijusa. Tlak zraka 1011,4 hektopaskala, vlažnost 57%. Puše slab sjeverozapadni vjetar. Temperature mora do 28 stupnjeva. Do kraja dana očekuje nas nastavak promjenjivog vremena uz mogućnost kiše, pljuskova i grmljavine. Temperature zraka od večernjih 22 do 17 koliko će se mjeriti tijekom noći. U petak nastavak promjenjivog vremena. U prvom dijelu dana sa mogućnosti za slabu kišu, prema večeri stiže i razvedravanje. Temperature zraka uvečer 24, a tijekom noći spustit će se do 20 stupnjeva. Subota nas u svim dijelovima županije očekuje vedra i suha, sa temperaturama zraka u porastu do najviših dnevnih 31 i večernje i noćne vrijednosti veće u odnosu na prethodne dane, od večernjih 28 do noćnih 23 stupnja.